životu određuju najrazličitija pravila. Kako se trebamo ponašati, što trebamo činiti, poželite li ponekad na njih zaboraviti, prepustiti se svom unutarnjem ritmu i plesati svoj život kako vi želite. Trance dance je nastao krajem 80-ih godina kao izvedenica ritualnog plesa sjevernoameričkih indijanaca. Pleše se s povezom na očima kako bi se plesači usredotočili na sebe i unutarnje doživljaje. Trance dance je plesna tehnika koja pomaže suvremenom čovjeku da iscijeli svoje emocije, da se osjeća bolje sam sa sobom i da nekako prizove sebe u sadašnji trenutak, što god to značilo. Znači da svoj um koji mu vrluda pod pritiskom svakidašnjice, znači da barem na trenutak dovede to ovdje i sada, znači u svoje tijelo, da dovede pažnju u svoja stopala kad pleše. Apurva Mastini iz Torina jedan je od osnivača Trance Dance pokreta. 15 godina vodi radionice i prenosi tu jednostavnu tehniku ljudima u različitim zemljama. To se dogodilo jer smo eksperimentirali na sebi i tisućama drugih ljudi u posljednjih 30 do 40 godina. Vidjeli smo da to funkcionira. Nema veze s vjerovanjem u nekog drugog boga, promjenom religije, nego s pronalaženjem najjednostavnijih sustava koji podupire najbolju kvalitetu života. Nakon toga sam izabireš što je tvoja duhovnost. To se dogodilo s nama. Otišli smo u svijet, vratili se s tehnikama i sad više nemamo potrebu odlaziti u Indiju, Ameriku ili negdje drugdje. Možemo je prakticirati kod kuće. Za plesanje trance dance-a ne postoje ograničenja. Mogu ga plesati svi, bez obzira na dob, kondiciju, plesno iskustvo. Ana Bukovinski iz Mađarske proplesala je u 57. godini i postala voditeljica radionica u svojoj zemlji. As now I am free, I am retired completely, so my second life. Kako sam u mirovini, moj drugi život je ispunjen trance dance-om. Organiziram redovite radionice i to ne samo u svome gradu, već i u cijeloj Mađarskoj. Osjećam da mi to potpuno oslobađa dušu i nije bitno koliko netko ima godina. Nikad nije kasno upoznati samoga sebe i shvatiti zašto smo došli tu. Najbolje je kad ti dođeš kući i imao si loš dan, onda staviš si muziku i isplešeš ovo van i ide. Što treba da ide i onda si nova persona. Ono što mene u stvari fascinira je pokret, odnosno tijelo. I kako zajedno rade, funkcioniraju. Kroz tu praksu koju ja radim, pet ritmova, to se izvrsno kombinira sa trance dance-om. Budući da se trance dance radi s povezom na očima i sva energija koju inače gubimo na osjet vida se vraća unutra i stoga se puno lakše osjeti energija, osjeti se tijelo, osjeti se pokret, kako se ona kreće i na taj način se puno brže osvještavaju neke stvari. Počevši od samog tijela, dakle od blokada u tijelu, pa onda kako se one manifestiraju na nekom emotivnom planu i na mentalnom planu. Na neki način se puno lakše integrira i spaja sve zajedno. Trance dance radionice u Hrvatskoj se održavaju u posljednje dvije godine u Zagrebu i ljeti u Rovinju. Trance dance je jedinstvena kombinacija zvukova, dinamičnih ritmova i tehnika disanja. Ritualna putovanja u transu bila su tisućama godina neizostavan dio šamanističkih i istočnih kultura, a korisna su i čovjeku današnjice. Danas nam je to možda i više potrebno, pogotovo za ljude koji žive u gradu, koji zaborave da im je Medvednica nadohvat ruke i koji su čitavo vrijeme u jednom ritmu koji je zapravo otuđen. Znači, već odvajanje vremena za sebe i za približavanje sebi je ogromna stvar. Za razliku od plesa u zadimljenim i bučnim diskotekama, trance dance se pleše u sportskim dvoranama i još bolje u prirodi. Pleše se radi povezivanja s našim duhom i iscjeljivanja. Možeš te po prvi put se suočiti sa svojim bučnim umom,
sa svim mislima koje su inače svakodnevno tu, ali ih ne primjećujete. Međutim, potreban je jedan kontinuitet plesa, znači potrebno je jedno duže vrijeme tako plesati i kroz tako jedno duže razdoblje počinju na površinu isplivavati razno razne potisnute emocije, traume i u smislu je u stvari da se te emocije čiste, da čistimo svoje tijelo od tih potisnutih emocija, od starih impresija, kako bi se osjećali lakši, imali više energije i za svakodnevni život. Plešući trance dance možete naučiti više o sebi i svom unutarnjem svijetu, približiti se svom srcu i slušati njegov ritam. Kao rezultat moguća su osvještenja i oslobođenja od blokada koje nas priječe da u svakodnevici izrazimo sebe. Korak prema sebi, korak je i prema drugima.